U davno doba zemljom su vladale zvjerke dana i zvjerke noći. Dan je pripadao bogu sunca, Svarogu, a noć vladaru zlih i opakih sila, Bjesomaru. Bjesovi! Ping! Da, gospodaru Bjesomare, da vas zabavljamo. Ne. Dovedi mi tri najopakija bijesa. Na zabavlje, gospodaru Bjesomare! Piu! Bling, bling! Bling! Zašto svako drugo jutro moram slušati istu staru priču o Svarogu, Bjesomaru i svetom ognju? Zato što je održavanje ognja naša dužnost. Potjeh, ti stvarno želiš ostati u ovoj šumi? Ne. Volio bih ja vidjeti svijet, ali ne mogu ostaviti djeda i sveti ogan. Što me zovete kad me se bojite, momčići ludovčići? Svarožića zovete, Svarožića se bojite. Bijeli svijet spominjete, bijeloga svijeta ne poznate. Ostanite na gori i ne ostavljajte djeda dok on vas ne ostavi. I ne idite u svijet ni za dobrim, ni za lošim poslom, dok ne vratite ljubav djedu. Što je? Ma što je bilo? Što se dogodilo? Djede, vidjeli smo Svaroga. Bio je ovjenčan svjetlom. Vidjeli smo vojske, vojskoveće, pljenove njihove. Pa djede, ne znam što sam točno vidio. Bogatstva, gradove. I što vam je Svarog rekao? Znaš, nisam siguran, djede. A vidio sam vojske, vojskovođe. Reci, vidio sam mnogo oboružanih ljudi, mnoštvo lukova i strelica i mnogo robova okovanih. I rekao mi je Svarog da ću biti najsilniji među braćom svojom. Djede, odlučio sam otići u goru i neću se vratiti sve dok se ne sjetim istini. Pa makar trajalo i 10 godina. A što li će meni, sinko, ta istina, kad ja, sjedi starac, mogu 3 puta umrijeti prije nego li je se ti dosjetiš? Kad bi maknuli ove beskorisni oganj i srušili ovu staru stračaru i ovdje stavili nove hrastove grede, napravili bi novu kolibu, veću, prostraniju, hej. Ne bi više imali problema sa prostorom, ti bi imao ružarnicu, a ja skladište. Odakle si se sad pak ti stvorio? Ja sam ga doveo kako lakše bi mi bilo, ometati tebe. Jako nam je milo! Je. Ma čekaj, stani! Ma spalio bi ja kolibu, ali djed, nije li to previše malo, ha? Ako ćeš uz djeda ostati, nikad nećeš junačina postati. Opa! He, opa! Da se vidim! Djed nam ovo nikad neće oprostiti. Djed. Koliba! Vatra! Tamo smo našli potjeha. Mrtvog. Oprosti nam, djede. Oprošteno vam je, djeco. Djede! Sve ste upropastili! Ali starac je mrtav! Oganj! Dalje gorjeti, braća će se o njemu brinuti, a ja ću u svome zatvoru čamiti. Moj šupac ću vam svima rogova! Kada su nekakva vrata predamnom, djede, ne mogu doći k tebi. Svaruže, pusti dijete moje u dvore svoje, preklinjam te. Dopusti da zajedno s njime dočekam starost u tvojem dvoru gdje nema ni boli ni patnje. Djede? Djede?
Djede!